Poštovane gledateljice i gledatelji Hrvatske televizije, tko i s kojim ciljevima Hrvatsku i danas, i to kao članicu Evropske unije, gura u takozvanu jugosferu? Hoće li mentalitet i ideologija duhovnog i političkog jugoslavenstva izgubiti bitku konačno s hrvatskim i europskim vrijednostima? U emisiji Glas za čovjeka uživo govori autor knjige, pokazat ću ju, to je Hrvatska u žrvnju jugosfere, hrvatski publicist Davor Dijanović. Ovo je nedavno tiskano. Imali ste velikog posla, ali vrlo zanimljiva knjiga koja će, vjerujem, izazvati i zanimanje, a možda i polemike. Pa, gospodine Dijanoviću, čime vi argumentirate tvrdnju da unatoč članstvu Europske unije Hrvatska i dalje, i to žestoko, u žrvnju jugosfere? Pa rekao bih da se taj projekt jugosfere, ili možemo reći Zapadnog Balkana, provodi sinkronizirano na više razina. Prva je svakako politička. Znači, mi zapravo od smrti doktora Franje Tuđmana, koji je bio oštar protivnik svrstavanja Hrvatske na Balkan, zapravo ima jednu snažnu tendenciju da se Hrvatska zapravo što snažnije ponovno reintegrira u prostor bivše Jugoslavije. Tu politiku su zapravo provodile sve hrvatske vlade, bez iznimke, od 2000. godine na ovamo. Možemo reći da je vrlo važan centar, možemo ako pučki reći, pravo jugoslavensko mrjestilište bilo na Pantovčaku posljednjih 15 godina, s obzirom na to da su tamo stanovali brojni apologeti jugoslavenstva, pa čak i recimo i osoba koja je bila direktan sukrivac za uvođenje embarga Hrvatskoj, čime je zapravo otvorene su dane ruke velikosrbima i JNA da nas unište. Znači, govorite o imenima Budimira Lončara, Stipe Mesića, Ive Josipovića i cijele te jedne plejade, da. Također, naravno, to je medijska razina. Zapravo, svi takozvani mainstream mediji posljednjih 15 godina su zapravo puhali u taj, možemo ga nazvati, jugosferaški rog, jeli. Naravno, to je jedna od bitnih razina intelektualna. Dakle, u Hrvatskoj postoji jedan skup što intelektualaca, što pseudo-intelektualaca koji zapravo legitimiraju jednu takvu politiku, što kroz nastupe u medijima, što kroz sveučilišne katedre. Naravno, vrlo bitna razina, to je zapravo, možemo reći, jedan oblik kulturne hegemonije o kojoj je pisao Antonio Gramsci, dakle, zauzimanje institucija, i s tim povezana, naravno, je i zapravo kulturna razina. Znači, taj projekt jugosfere se provodi, recimo, kroz književnost. Znači, vi kad gledate te medijski izvikane književnike, to su uglavnom osobe koje u svojim dijelima dezavuiraju sve što ima hrvatski predznak, a istodobno kukaju za svojom državom od Vardara pa do Triglava. Također to je prisutno i u kazalištu, od primitivizma, recimo u riječkom HNK, pa do teatra u Brijunima. To također možemo vidjeti i u glazbi, takozvane te cajke, koje zapravo mijenjaju glazbeni senzibilitet naroda, jer još je i Platon pisao i Aurelije Augustin da glazba zapravo bitno utječe na čovjekov karakter. Također, naravno, to se provodi, tu se instrumentalizira čak i šport, te regionalne lige, što se osnivaju estrada i tako dalje. Dobro, zašto je to, nazovimo ga uvjetno, nostalgično jugoslavenstvo, još uvijek virus dijela hrvatske kulturne, ali u posljednje vrijeme i gospodarske i političke elite? Najjači predstavnici gospodarstva, gospodin Tedeschi i gospodin Todorić, kažu da je budućnost Hrvatske u jugosferi. Pa budućnost Hrvatske sigurno nije u jugosferi, s obzirom da i gospodarski pokazatelji, bila je baš od gospodarske komore jedna analiza koja pokazuje da se hrvatski zapravo izvoz sve više orijentira na zemlje višegradske skupine. Dakle, hrvatska budućnost sigurno nije u jugosferi. A zašto su? Neke osobe to čine jednostavno iz sentimenta jugoslavenskog, jugonostalgičarskog, jugobolnog, možemo nazvati kako hoćemo. Neki to čine naravno zbog novca i pokvarenosti, jer naravno da nekom književniku možda, ako baš nije moralno skrupulan, da mu je lakše širiti svoje ideje na širem tržištu, jel tako? Naravno, kod nekih je prisutno i jedno i drugo, znači i pokvarenost zapravo želja za novcem i moći, i naravno taj jugonostalgičarski, možemo ga nazvati, sentimenti. Recite, gospodine Dijanoviću, koje kulturološke i stvarne posljedice, ja bih rekao duhovno i političko jugoslavenstvo, koje vi u vašoj knjizi analizirate, s jedne strane, a s druge hrvatska nesposobnost, posebice nesposobnost hrvatskih društvenih elita, imaju na suvremenu Hrvatsku? Koje su to posljedice? Postoje prvo i materijalni, naravno, to su veliki teritorijalni gubici. Znači, Hrvatska je doslovce ukljašterana nakon dvije Jugoslavije, ostala bez Bosne i Hercegovine, koja je nesumnjivo hrvatska zemlja bila, povijesno, ostala bez jednog od najljepših zaljeva svijeta, Boka Kotorska, Istočnog Srijema i tako dalje, da ne nabrajamo. To su ogromni demografski gubici, što zbog žrtava političkog terora prve Jugoslavije. Znamo kasnije da su bili masovna iseljavanja, prijevrezi na pravoslavlje, 100.000 hrvatskih djevojaka, tako su neke procjene, Bleiburg, Domovinski rat. Zapravo
Hrvatska bi danas imala sigurno 2 puta više stanovnika da nije bilo 2 Jugoslavija. Naravno, posljedice su prisutne i zapravo jednom nazadovanju na pravnoj razini. Dakle, u državi u kojoj pravosuđe nije neovisno, u kojoj nije samostalno i kvalitetno, tamo ne može ništa funkcionirati. A u Hrvatskoj zapravo imamo direktno nasljeđe iz bivšeg sustava, što kadrovsko, a što mentalitetom. Jer jedna, recimo, javna konferencija jugoslavenskih tužitelja iz 1949. je definirala doslovce zakone kao sredstvo za uništavanje političkih protivnika. I kasnije je naravno došao i drug Tito, sa svom izjavom da se ne treba držati zakona kao pijan plota, i vidimo zapravo da taj model i danas funkcionira u Hrvatskoj, pa neke kaznene prijave zapravo skupljaju prašinu, a opet neke se tempiraju pred izbore i tako dalje. Naravno i stanje uprave je posljedica toga, ta neracionalna glomazna uprava, to je zapravo jedan direktan produkt te jugosocijalističke politike koja je zapravo stvarala izmišljena radna mjesta, što je zapravo se naziva zapravo prikrivenom nezaposlenošću. Naravno, posljedice se vide zapravo i na svim drugim razinama, korupcija recimo. Postoje istraživanja, recimo naša najbolja, najutjecajnija gospodarska povjesničarka, profesorica Mira Kolar-Dimitrijević. Dakle, ona je baš zapisala da do 1918. do prve Jugoslavije je korupcija u Hrvatskoj bila zanemariva pojava. I nakon toga, naravno, nakon stvaranja te prve države, kako je došla tu ta žandarmerija iz Srbije i njihovi službenici, da zapravo je taj sustav koji je funkcionirao na poštenju prestao postojati i da su prednost dobile snalažljivost, podmićivanje, korupcija i slične, pod navodnicima, časne pojave. Kasnije, naravno, su komunistički primitivci dodatno doradili taj model, budući da je komunizam sam po sebi jedan sustav laži, inverzije i perverzije, izokrenutih vrijednosti, i zapravo vidimo do koje mjere je to danas hipertrofiralo, da zapravo danas je Hrvatska doslovce premrežena korupcijom, do zadnjega šaltera, može se reći. A ovaj drugi dio pitanja, zašto su na tome potpuno pale hrvatske društvene elite? Gdje su intelektualne, gdje su političke, gdje su gospodarske, gdje su medijske? Dakle, izgubili su bitku, ako tako analizirate. Gospodarske elite zapravo, kod nas postoji fama da su tobože nacionalisti pokrali ovu državu, nekakvi domoljubi i tako dalje, a zapravo vidimo da su to sve zapravo ostaci bivših udbaških komunističkih struktura. Naravno da oni danas zapravo kontroliraju financijske tijekove, o tome postoji knjiga od profesora Jurčevića, slučaj Perković, spašavanje zločinačke budućnosti. Mediji su dakako isto pod njihovom kontrolom, svi zapravo bez iznimke, postoje neki portali malo i tako, ali to su njihovi, tako da je to zapravo jedan začarani krug, možemo reći. A naravno što se tiče intelektualaca... U svako vrijeme Hrvatska je imala neku svoju političku, intelektualnu misao, danas kao da je zamrla. Pa ja bih rekao da postoji zapravo niz intelektualaca, ali su oni posve marginalizirani. To je naš problem. Naravno, baš se piše u knjizi o nizu tih intelektualaca koji su zapravo bili stupovi, možemo reći svjetionici u mraku i prve Jugoslavije i druge, još u vremenu Austro-Ugarske monarhije. I svakako da bi intelektualci trebali biti glasniji i da neki ne bi trebali čuvati zapravo svoje nekakve sinekure i da zbog, ne znam, par tisuća kuna dodatka na mirovine i plaće zapravo gledaju i šute dok se razara i uništava država i društvo. Naravno, tu čak mislim da bi crkva trebala biti malo aktivnija. Znači, crkva je neusporno bila čuvar hrvatskog identiteta, ali mislim da bi recimo ona trebala svoju televiziju napraviti i biti ipak malo u nekim stvarima aktivnija, jer u konačnici je to i njoj u interesu. A recite, gospodine Dijanoviću, je li kad spominjete taj jedinstveni, kako ga primjerice riječki ravnatelj kazališni naziva, kulturni i duhovni prostor, jugoslavenski ili već ne znam kako se zove, je li svako jugoslavenstvo u Hrvatskoj konačnici završavalo kao veliko srpstvo? Što vaše analize pokazuju? Bez ikakve dvojbe, znači to nema nikakve dvojbe, jer mi imamo totalno drugačije i shvaćanje jugoslavenstva. Znači, kad gledate hrvatske intelektualce i političare, dobar dio njih nije prihvatio tu ideologiju iz pragmatičnih interesa, znači zbog ujedinjenja hrvatskih zemalja ili zbog straha od većih okolnih zemalja, nego stvarno prihvatio tu ideju. A kad analizirate srpsku intelektualnu i političku elitu, onda vidite da njima zapravo ta ideologija uvijek bila zapravo maska za ostvarenje velikosrpskih interesa. Recimo, čak u samim počecima je zapravo srpska manjina u Hrvatskoj u tom jugoslavenskom imenu zapravo vidjela napor Hrvata da s pomoću jugoslavenskog imena oni njima oduzmu novostečeno srpstvo nakon što je provedena nacionalna integracija, a Srbija tu zapravo vidjela zapravo austrijske interese, da se zapravo spriječi ujedinjenje cijeloga srpstva. Onda kada su oni prihvatili ti njihovi čak velikosrpski krugovi, znamo da su postala 2 rješenja i kod Pašića, Malo i Veliko i tako dalje, oni su zapravo tu vidjeli samo masku za ostvarivanje svojih velikosrpskih interesa. A pritom je naravno, možemo reći, legendarna poslušnost hrvatskih političara prema Beogradu,
koju vidimo zapravo i danas. Kod nas se zapravo stalno izmišljaju nekakvi ustaše, a ustaše su likvidirani 45. godine većina ili protjerani i nekakvi fašisti, iako nikakva realna takva snaga u Hrvatskoj ne postoji. A recimo šuti se da u Borovom Selu postoji četnički spomenici, takozvanim belim orlovima, i recimo se šuti na rehabilitaciju Draže Mihajlovića, što nije samo unutarnje pitanje Srbije, jer ja vjerujem da kad bi Njemačka, naravno to neće, ali kad bi ona htjela rehabilitirati Hitlera, da to ne bi bilo samo pitanje Njemačke, nego i cijele Europe. Bilo bi to pitanje cijelog svijeta. Srbija sad ima dva takozvana antifašistička pokreta. Jedan je četnički Draže Mihajlovića i drugi je partizanski. To su dva antifašistička pokreta. S navodnicima ili bez navodnika. Nitko živ se nije iznemirio. Hrvatska diplomacija nijednu riječ nije rekla. Pa hrvatska diplomacija, to je jedno, možemo reći ovako lijepo, uhljebilište bivših kadrova, što novinarskih špiclova, koji su prokazivali ljude od doba Jugoslavije, što zapravo, mislim, to kad se pogleda, to sve ljudi iz bivših sustava i oni ne mogu zastupati drugačije hrvatske interese. Čuo sam čak malo viceve da dobro što se u veleposlanstvima ne plešu kozaračka kola, jel? Da. A recite, gospodine Dijanoviću, po ovome što vi govorite, ko bi danas bio stvarni upravljač Hrvatske? Koji su to? Na više razina oni jesu? Jesu li oni financijski pozicionirani? Jesu li interesno, politički umreženi? Jesu li diplomatski uređeni? Jesu li kojim drugim? Sve to, mogu bi reći. I zapravo najbolji pokazatelj u hrvatskom vlade je zapravo najbolje pokazao slučaj Perković. Da. Znači, hrvatske te elite i vlada i Pantovčak su se zapravo digli na zadnje noge da bi spriječili izručenje dvojice udbaša Njemačkoj. Znači, hrvatske te elite su bile vrlo servilne u izvršavanju zahtjeva Brisela. Znamo da su čak ispunjavali zahtjeve koje nisu ni trebali, ali odjedanput, kad su udbaši u pitanju, ili kad je one rezolucije o osudi komunističkih zločina, odjedanput oni pokazuju vrlo neviđeno, mogu reći, pod navodnicima državničko ponašanje, pa tako hoće i sankcije Brisela, hoće sukobiti s Njemačkom i tako dalje. Mislim da to je zapravo slučaj najilustrativniji tko vlada Hrvatskom, dakle da su to ostaci udbaških komunističkih elita i mislim da je to posve jasno danas svima već. A novac? Ko drži novac? Bilo u domaćim, zapravo inozemnim prodanim bankama, prije saniranim, u Hrvatskoj ili inozemstvu. Ko su ti vlasnici kapitala? Vlasnici kapitala su dijelovi istih struktura. To su te iste strukture. Znači, već sam spomenuo, postoji knjiga od profesora Jurčevića i kad se prati tijek kapitala, znači tko je u Hrvatskoj zauzeo kapital, to su zapravo sve politički ili, možemo reći, biološki potomci, vrlo dobro pozicioniranih ljudi iz bivšeg sustava ili oni sami. No. A recite, svi živi na pamet od medija do intelektualaca znaju rezoluciju Vijeća Europe o zločinima komunizma. Ni riječi, niko ništa u Hrvatskoj o tome ne zbori, a posebice hrvatski mediji. Da, to je jedna, možemo reći, medijska šutnja, što sam i spomenuo. Znači, kada su drugi zahtjevi Brisela u pitanju, onda se skače odmah. Ako treba, nam se napisao da bi hodao na trepavicama do Brisela, da ih oni pozovu, ali kad je pitanju osuda komunističkih zločina, onda vrijede neki drugi čudnovati europski kriteriji. Znači, iako mislim da je ta ilustracija počela. Recite mi, zašto se čini da u proteklih 10-15 godina sve hrvatske vlade, posebice, vi ste tako spomenuli, posebice ovo koje se bavi vanjskim poslovima ministarstva, prije svega i stalno na prvom mjestu govore o regionalnoj politici ili politici takozvanog regiona, nakon toga europskoj politici, tek treća je politika hrvatskih nacionalnih interesa. O čemu se tu radi? Pa radi se prije svega o sluganskom mentalitetu. Znači, imali smo u doba Jugoslavije da su ti hrvatski političari, nažalost većina njih, bili zapravo vjerni sluge Beograda, a danas će biti dobri sluge Brisela, Haga, Londona i tako dalje. Znači, to je jednostavno nekad, možda čak neka od tih pitanja i za psihijatriju. Evo, mislim, ta narkomanska ovisnost u Jugoslaviji, to meni stvarno nije jasno. Recimo, najbolji primjer je ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Netko neupućen ko ne živi u Hrvatskoj, da je čitao medije, je mogao pomisliti da jugosfera, znači da regija ulazi u Europsku uniju. Umjesto da se to iskoristilo, znači, za promidžbu Hrvatske političku i kulturnu, zapravo se konstantno pričalo o ovisnosti o toj nekakvoj regiji. Odmah jutro iza je bio doručak sa predsjednicima regije, iako meni nije jasno zašto bi Hrvatska trebala biti u regiji sa, recimo, Makedonijom i Crnom Gorom, uz dužno poštovanje prema tim državama, a ne, recimo, sa Mađarskom i sa Austrijom, s kojima dijelimo nekoliko stoljeća zajedničke prošlosti. Znači, to je zapravo jedna napadna fiksacija zapravo tih bivših struktura koje, naravno, to je prisutan jedan vanjski pokrovitelj, kojeg još nismo spomenuli, a to je prije svega Velika Britanija. Ona želi nekakvu
jugoslavensku asocijaciju u ovom dijelu Veliki Europe. esej, uvod vaše knjige baš je posvećen toj temi, Velikoj Britaniji i njezinoj politici na prostorima jugoistočne Europe. Apsolutno, da. Znači, Velika Britanija, možemo reći 100, pa čak 150 godina, jednostavno želi jugoslavensku državu u ovom ili onom obliku, u ovom dijelu Europe, da se spriječi njemački utjecaj. I ona je zapravo, njezina odnos prema Hrvatskoj, za ilustraciju je dovoljno navesti Bleiburg 45. izručenje i embargo na oružje 90. godina, kada su naveli embargo i opet nas izručili zapravo prvi put tim komunističkim razbojnicima, možemo tako reći, a drugi put kombiniranim i četničkim i Crvena zvijezda. A kad spominjete, rekao bih, pozicioniranje Hrvatske, strateško, a onda i svako drugo, nešto ćemo o kulturnom, duhovnom i obrazovnom pozicioniranju reći kasnije. Gdje vi vidite suvremenu Hrvatsku? Spominjete Višegradsku skupinu. Je li to Mediteran? Je li to Srednja Europa? Je li to po treći put jugosfera hrvatskih gusaka u magli? Pa, svaka jugosfera je za Hrvatsku pogubna. Znači, bilo koja Jugoslavija se može održavati jedino batinom. Znači, kao nasilje i kao diktatura. I mislim da treba sve cijeniti po plodovima, a svi smo, već smo rekli koji su plodovi prve dvije Jugoslavije. Dakle, prema meni, znači, Hrvatska treba strateške partnere tražiti, osim u Njemačkoj kao geopolitički kompatibilno europskoj velesili i svakako u zemljama Višegradske skupine. Znači, Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska. To su zemlje s kojima smo mi dijelili, kao što sam spomenuo već, nasljeđa Austro-Ugarske monarhije. I mislim da Hrvatska treba svakako tamo se pozicionirati, naravno uz svoju mediteransku komponentu koja isto mislim da nije dovoljno iskorištena. A što se tiče odnosa sa svim drugima, je li to isključivo interesna suradnja, sjedenje partnerski za stolom ili poslušništvo? Pa partnerski svakako. Znači, mi ne trebamo biti Srbi na ratnoj nozi. Zašto bi bili na ratnoj nozi? Mi možemo lijepo biti susjedi, svako ima svoje interese, svako ima svoju državu i to je to. Ne moramo nikoga mrziti. Misao hrvatskog domoljublja nikad nije nikoga mrzila. Tako da ne trebamo mi nikoga mrziti i možemo lijepo s njima, ali svako neki zna gdje mu je međa. To je najbolje. Jer Hrvatska i Srbija nisu nikad ratovale zapravo dok nije stvorena Jugoslavija. A recite nešto drugo. Na čemu zapravo vi mislite da je srž i temelj tog jugodogmatskog mentalnog koda u hrvatskoj politici, kulturi, medijima, estradi? Točno se vidi na koji se način i kojim kanalima zapravo ona bitna, ozbiljna i vrijedna hrvatska kultura, baština, tradicija zapravo poništavaju i razbijaju. Pa da, baš je nedavno književnik Hrvoje Hitrec rekao da je Hrvatska mala zemlja za veliko kulturno pustošenje. Znači, Hrvatska se zaista u duhovnom, možemo reći, smislu razara sa tim napadnim pozicioniranjem zapravo na Balkan, što vidimo pogotovo u kulturi, Ministarstvo kulture i tako dalje. Mislim, dovoljno vidjeti koji se projekti financiraju da bi se vidjelo da zapravo to nema nikakve veze sa hrvatskim nacionalnim interesima. Tu je kultura, tu je estrada. Estrada, naravno, to je estrada. Čak se i šport instrumentalizira za to. Tu su Brena regionale i Seva nacionale. Da. To je ta hrvatska priča. Naravno da o ukusima nećemo ovdje raspravljati. Da. Svak može birati što hoće. Što hoće, naravno. Ali pitanje hrvatske kulturne politike je nešto drugo. I pitanje poreznih obveznika Republike Hrvatske. Da, jer mislim može i neko slušati koga hoće, ali kad se neke stvari financiraju hrvatskim novcem, onda je to već malo svejedno. Mislim, u Hrvatskoj recimo se sufinancirala knjiga koja negira posebnost hrvatskog jezika. Mislim, to je strašno nešto. Da se može, znači, da porezni obveznici hrvatski financiraju knjigu koja negira posebnost hrvatskog jezika. A rekao je još Preradović da po njemu si sve što jesi. To je isto dio te strategije, jel? Medijska, ta, da kažem, opčinjenost ili opsjednutost tim kulturno-duhovnim jugoprostorom, o čemu se tu radi? Od Slobodne Orjune do kioska gotovo svih dnevnih i tjednih novina u Hrvatskoj, o elektroničkim medijima iz pristojnosti neću govoriti. Da, naravno. Znači, imate čitav niz tih novinara, kolumnista koji, kao što sam rekao, znači, sve što ima hrvatski predznak to ne volja, ali sve što je na bilo koji način povezano s Jugoslavijom, to se danas veliča. Čak se snimaju filmovi, crno-bijeli svijet, to je bilo sve lijepo. Znači, razdoblje kad se lomila rebra zbog drugačijih mišljenja, to njima samo malo rock'n'rolla i tako dalje. I naravno, čitav niz tih književnika koji isto zapravo promiče istu politiku i u tim svojim dijelima zapravo promiče nekakav jugoslavenski izgubljen identitet i kuka za bivšom domovinom.
A kada je u pitanju, da kažem, zamjena tog jugoslavenskog čipa i mentalnog komunizma, na koji način isprati ga iz naših prepariranih mozgova? Ne vrijedi to za vas, vi ste mladi čovjek, mladi intelektualac, dakle čovjek koji, evo, piše knjige, koji na tisuće knjiga pročitao. Na koji način to iz naših hrvatskih ispraznih i ispranih mozgova? Pa mislim da će tu prije svega vrijeme učiniti svoje. Znači, današnje generacije koje su danas idu u škole, oni ipak idu u hrvatske škole, uče kako takvu hrvatsku povijest i mislim da će oni biti mnogo manje inficirane tim virusom jugoslavenstva. Mislim da će to veći problem biti u budućnosti jedan konzumerizam koji je danas prisutan, ali mislim da će obrazovanje tu učiniti svoje. Naravno, uvijek treba početi od samog sebe. Znači, svako od nas mislim da treba se nastaviti politički i kulturno izgrađivati. Mislim da svaki dobronamjeran čovjek, razuman, koji znade barem nešto o nacionalnoj povijesti, znade što je nama Jugoslavija donijela. Donijela nam je samo nasilje, neslobodu, diktaturu i tako dalje. Tako da to mislim sve isto pitanje obrazovanja, a naravno da se i po tim dernjacima, komunističkim i tako dalje, obično se znaju skupljati koje kakvi, polupismene osobe koje zapravo ne znaju o čemu se tu uopće radi. Ili su pokvarene ili tako, ali... Što to znači da na onim bivšim povijesnim ili aktualnim ideologijama još uvijek netko ozbiljno radi i ozbiljno zarađuje? Apsolutno, da. Znači, imate nekoliko povjesničara u Hrvatskoj koji konstantno nastoje prodati tu jugoslavensku, nazovimo, paradigmu, ali opet mislim da će se ta paradigma srušiti, jer ja poznam čitav niz, recimo, mladih povjesničara koji sad zapravo radi na doktoratima i tako dalje, i koji nisu opterećeni sa tim virusom i da će zapravo ta povijest ipak se morati malo drugačije napisati, jer ovo je danas službena povijest dobrim dijelom pod jugoslavenskim naočalama. A što znači drugačije? Znači fakti i činjenice, dakle. Činjenice, samo se treba činjenice držati. Bez ideologizirane povijesti? Da, i bez ovog ili onog predznaka? I bez izmišljanja izvora. Neki povjesničari izmišljaju izvore i na temelju tih izmišljotina rade koje kakve konstrukcije ili interpretiraju to na vrlo pokvarene načine i tako dalje. Znači, čak neki nastoje prikazati Hrvatska da je bila čak i gora od Trećeg rajha. Mislim, to je već pokvarenost, to nisu. Recite možda najbitnije pitanje za kraj našeg razgovora, kako kulturu, duhovnost i obrazovanje ozbiljno postaviti u temelje zajedništva i jednog modernog hrvatskog razvoja, zemlje koja će sačuvati kakvu takvu suverenost i samobitnost. Pa da, znači danas ne postoji više suverenitet u klasičnom obliku, znači svijet se integrira, neupitno, što god neko misli o tome, postoje dobre i loše integracije. Hrvatska danas dio Europske unije, ja osobno sam bio vrlo kritičan prema toj tvorevini jer mislim da se gradi na jednim krivim temeljima. Zanemaruje se to kulturno nasljeđe i povijesno, a previše se potencira ekonomija, no Hrvatska je danas neupitna Europske unije i hrvatski razvoj će neupitno biti određen time jer mi smo prihvatili određenu pravnu stečevinu, određene okvire i ograničenja i čak da dođe i najbolja vlast koja bi izgarala za nacionalne interese, ona neće moći raditi sve što, jer naravno postoje neka ograničenja vanjska. No ako već ne možemo imati cijelu šaku suvereniteta, možemo imati bar jedan prst suvereniteta i nastaviti se izboriti za svoje interese. Mislim da je rekao Mažuranić da kad je čovjek u paklu da mora tražiti mjesto gdje je manje vruće. Tako da mislim da mi danas trebamo se izboriti za što bolju poziciju unutar Europske unije kakva je da je. Recimo za početak prekinuti jednu suludu politiku da više uplaćujemo fondove nego što iz njih izvlačimo. I naravno tu je vrlo bitna komponenta taj obrazovnog sustava. Znači, zapravo, danas najveći hrvatski problem je demografija. Ja mislim da bi danas zapravo trebalo donijeti što žurnije jedan strateški program demografskog oporavka Hrvatske i demontirati ovu nakaradnu socijalističku ekonomiju. I naravno, što je vrlo bitno, moramo vratiti ponos narodu, odnosno narod sam mora se vratiti vjeru u vlastite snage, jer je dokazano da narodi koji su ponosni, koji vjeruju u vlastite snage, su i ekonomski uspješniji. Ja mislim da to naš narod može, jer je kroz povijest puno puta pokazao da je žilav i da se može oduprijeti svim burama i olujama. A dobro, u suvremenoj Hrvatskoj biti na poslu najbolji, biti najobrazovaniji, biti kulturan, biti pismen, to je ono što spada u temelje budućeg života u Hrvatskoj, pa onda i ponosa i domoljublja o kojem vi govorite. Znate, neće se moći samo parolama raditi, morat ćete na svim mjestima imati najbolje i najpoštenije. Da, mislim, domoljublje se ne svodi samo na tamburanje nacionalnih budnica i mahanje zastavama, nego se svega svodi na jedan sustavan i dugotrajan rad. Znači, to treba biti ljudi koji se politički sami izgrađuju, koji cijeli život uče, jer svi smo mi zapravo osobe koje imaju svoje padove, uspane i tako dalje, ali treba konstantno, mislim, na sebi raditi. Početi od sebe i nastaviti se politički izgrađivati. I naravno čuvati svoj kulturni identitet u današnjoj Europskoj uniji koji nas je čuvao isto kroz prošlost, jer
I u Europskoj uniji se događaju stvari ozbiljne i je pitanje šta je tu budućnost donosi. Treba znati. Dakle, točno je 25 minuta prošlo. Gospodine Dijanoviću, hvala vam lijepa na vašoj knjizi Hrvatska u žrvnju jugosfere. Hvala na ovih 25 minuta razgovora. Hvala vam, poštovane gledateljice i gledatelji, na pozornosti. Sljedeći ponedjeljak u emisiji Glas za čovjeka uživo profesor dr. Ivo Banac, antifašizam, antitotalitarizam i demokracija 1.6. u 21:30. Poštovanje.